filter promišljajućeg čovjeka. William Marion Branham. Pomolimo se. O Bože, uistinu je to ono što i jest želja našeg srca večeras. Upravo samo vjerovati dok smo okupljeni večeras ovdje u šatoru, sunce zalazi na zapadu, mi molimo, dragi Bože, da nam dopustiš da shvatimo kako je to blizu, da je i sunce na zalasku, istječe, dan je na izmaku. I sjećamo se jednom dok je dan bio na izmaku, dva su te putnika molila da uđeš i ostaneš s njima. I potom si im se obznanio, objašnjavajući svoju riječ, te im dopustio da vide što Krist mora pretrpjeti. Sve te prethodne stvari. Stoga molimo Bože, kako je dan na izmaku, da uđeš u naše domove i živiš s nama, te nam objasniš riječ, Gospode, da je tako milostivo držimo kao blago od Tebe, kao dar u našem srcu. Neka je nikad ne bi prestupili, neka bi je uvijek poštivali svim svojim srcima. Hvala Ti što si učinio za one u bolnici ovog jutra i što si učinio za malog dječaka, brata Kapsa, koji je ležao gotovo umirući, a sada je ovdje u slušateljstvu večeras. Kako smo Ti zahvalni, Oče, za sve te stvari. Daruj, Gospode, da bismo znali kako bismo Ti trebali dati slavu. Mi jednostavno, izvan je našeg razumijevanja znati kako Ti dati slavu, ali, Gospode, primi naša srca kao simbole zahvalnosti da Te ljubimo i kada želimo činiti što je ispravno, pokaži nam što činiti. Molimo u Isusovo ime. Amen. Možete sjesti. Dobro večer. Ovoj velikoj prepunoj crkvi večeras i onima vani diljem zemlje pri telefonima. Kažu da su spojeni ponovno večeras. Nadam se da moja supruga sluša, nisam je uspio nazvati, stoga ću je nazvati nakon ove službe. I ovdje imam bilješku da je brata Jacksona ili otac bio u takvom stanju da je nastupilo takvo poboljšanje. Mogao bi sutra doći kući, mali dječak brata Kepsa, koji me je nazvao neku večer, ne znam je li brat Keps u slušateljstvu ili nije, a njegov je mali dječak bio jako bolestan i baš se dogodilo da smo Josip i ja bili dolje u streljani, pripremali moju malu 22 kalibarsku pušku. Pričao sam vam o svemu tome prošli tjedan i on će doista biti pravi strijelac i tako je on htio biti siguran, te reći Geriju i Leriju što je učinio i rekao je, vraćajući se, rekao sam, trebao bi nazvati i reći bratu Džinu, normalno o tome, rekao je, stani i reci najprije Billy u njegovom bratu. Nakon što mu je pokazao kako je dobre pogotke postigao, rekao je, sada odstupi, razumijete, i upravo kada smo stigli, pa telefon je zazvonio i Billy je uletio da pita, rekao sam, može biti da sada zove netko bolestan i samo smo ušli unutra i bio je to brat Keps i mali je dječak imao upalu potrbušnice i tek jako mali tračak šansa da preživi i Gospod ga iscijelio i neku večer je rekao da boluje od nekakvih bolova, rekla mi je gospođa Woods i odlazili smo u žurbi, te sam samo rekao sam gospođa Woods, sada je zaista kasno, 10 sati, sumnjam da će me upustiti unutra u bolnicu, rekao sam otići ću u kuću gore i samo zatvoriti vrata i otišao sam gore i molio se i kažu da je mali dječak večeras u slušateljstvu, tako da smo veoma zahvalni za to i zahvalni smo. Sada pričekajmo malo, još nismo čuli kako brat Leo Mercier i sestra Mercier slušaju, još se uvijek nismo čuli s vašim ocem, nadamo se da će
da ćemo skoro čuti kako je on, ali gotovo sam siguran da će on biti dobro, stoga smo to povjerili sa mogućem Bogu da se Bog pobrine za tog dragog, starog, svetog čovjeka, starog veterana, propovjednika evanđelja. Sada ima toliko toga što trebamo učiniti, a tako malo vremena da bi se to učinilo, stoga upravo sada uložimo sve naše napore u ono što možemo učiniti za našeg Gospoda. Došao sam malo ranije i nisam se osjećao baš najbolje, umorio sam se. Baš u istinu umorio te sam legao ovog popodnevna, nikad nisam još ni večerao, stoga sam ušao unutra, samo ležao cijelo poslije podne, osjećao sam se loše, tako da sam ležao i onda sam počeo moliti, osjećao sam se bolje i ustao sam i odjenuo svoju odjeću i došao u crkvu. Stoga upravo vjerujemo Gospodu Isusu da će on večeras blagosloviti naše zajedničke napore dok cijelom nacijom nastojimo sjediniti taj dio tijela Kristova što mi je dano, pravo da hranim njegove ovce i samo hoću činiti baš najbolje što znam davajući ovcama pravu hranu koju znam. I s nestrpljenjem iščekujem čas kada se svi možemo okupiti na jednom mjestu i propovijedati od tih sedam zala i sedam čaša i trublja i tako dalje. Svi se oni odvijaju baš zajedno i iz toga će nam razloga trebati otprilike tjedan dana, 10 dana ili više, da bismo prošli to u jednom jedinom skupu, ako uspijemo. Mislim da je to poprilično dovoljno. Dakle, mnogi od vas dolaze iz daleka, gledam ovamo, te sam baš malo prije primijetio ljude iz Tucsona, gospođu Saltman, vidim da je brat Fred sretno doputovao, vidim ga jutros u slušateljstvu i mislim da brat Don Radel sjedi večeras pored njega otraga, drago mi je što unutra vidim brata Dona i Juniora, je li Junior ovdje ili u svojoj crkvi, pretpostavljam da su oni večeras u crkvi pri telefonu. Dakle, svima vama braćo, vrlo smo sretni što ste večeras ovdje s nama, te vjerujemo Gospodu da jednoga dana, kada se okonča vrijeme života, te naše malo svjetlo smrtnog života počne nestajati i gasiti se, nećemo se bojati zla, jer dolje kroz... Upravo sam dobio izvješće za vas gore u Prescottu, brat Coggins je otpušten iz bolnice. Tako da smo veoma zahvalni za to, dobro, to je divno, zaista smo vrlo zahvalni za to, sestro Mercier, tvoj se tata sada oporavlja, jednostavno sam osjetio nakon što sam se molio da će sve biti u redu, dakle, možda su oni na vezi, nadam se da jesu i mislim da jesu. Stoga smo vrlo zahvalni za to da je naš brat sada dobro, te će biti dobro. I zaista se zahvaljujemo Gospodu za sve te stvari. Sinoć sam imao zamolbu jednog dragog brata ovdje, pretpostavljam da danas možda nije s nama, jedan brat od Dozgo iz Kentakija me nazvao u vezi svoje kćeri, divna obitelj, a ta će djevojka biti operirana, mlada majka sa rakom na leđima. Stoga molimo da Bog oslobodi ovu mladu ženu, vjerujemo da hoće, ako ćemo samo zajednica, svi mi zajedno udružimo se i molimo za te ljude, svi zajedno. To je ono što moramo učiniti kao cjelina, kao i kako su dani sve bliže i bliže, a staza sužava, želimo se zbližiti međusobno. O, moramo biti baš jedno. Jedno tijelo, moramo se kretati zajedno, zaboravljajući jedni drugima grijehe i naše razlike, samo prijanjati bliskije i bliskije i bliskije, kako vidimo da se dan približava, skupljajući se zajedno svi jednodušno i jednim srcem, i ako brat, sestra skrenu s puta na bilo koji način, ne činite ništa, nego molite za tu osobu i u ljubavi uvijek uvažavajte jedni druge. Nemojte nikad dozvoliti da se jedan od vas udalji, ostanite zajedno i ako možete, ulažite više u to neprestano, cijelo vrijeme. Brata Nevila, imamo ovdje tvoju zamolbu koja se tiče brata Wrighta, brata George Wrighta koji sjedi ovdje. Drago nam je da su brat Wright i sestra Wright ovdje. Mala Edith, ja jednog dana kada dođemo želim ovdje održati malu memorialnu službu. Nisam se vratio zbog Edite,
kada je ona otišla, ali sestro Wright, sjećaš se sna kojeg je ona usnula prije otprilike par godina i tada sam ti rekao, rekao sam, jest, sada mala Edith neće ostati s nama baš dugo, jer Gospod je već rekao da odlazi tim snom koji je usnula i mnogo, i imam njegovo tumačenje koje je bilo da se treba susresti s Bogom. Nakon otprilike 2 godine otišla je u susret Bogu. Sada čeka da joj tata i mama pređu granicu razdvajanja između smrtnosti i besmrtnosti. Bog vas blagoslovio. Htio bih pokušati odmah vas vidjeti ako samo budemo ga. Dakle, neka Bog bude s vama i Shelby i svima. Mislio sam da sam jutros vidio Shelby, nisam bio siguran. Ovdje ne možete vidjeti previše dobro, strop je ovako spušten te tako baca svjetlo. Možete vidjeti obrise, ali ljude ne možete baš dobro vidjeti. Sada izravno u poruku. Ovo je poruka koju želim čitati iz Brojeva 19. i poslanice Efežanima 5.26. I vi ljudi koji zapisujete tekst i tako dalje, pa možete ga zabilježiti. I sada zapamtite, ako se ovo snima, ne znam, ne mogu vidjeti nikoga, da vidim, vidim brata Terija tamo u prostoriji za snimanje. I ako se ovo snima svim propovjednicima na bilo kojem mjestu, bilo kada, ovo nije upućeno s namjerom da vam omalovažavam vaše naučavanje, ovo čak nije upućeno vašim ovcama. Ova poruka i sve druge poruke o kojima govorim upućene su mojoj zajednici. Nisu za vašu zajednicu, osim ako ih oni žele primiti, no one su upućene ovim ljudima ovdje. Ljudi kupuju ove kasete, ljudi ih diljem svijeta kupuju te ih preslušavaju, mnogo puta i pišu. I uvijek ih uputim ako su članovi neke crkve da razgovaraju sa svojim pastorom. Dakle, pastore, želim da to znaš da je ovo što govorim samo za moju zajednicu. I imam pravo to činiti jer sam postavljen od Duha Svetog da bdijem nad ovim ovcama. I ja o meni, ako im ne kažem što mislim da je jest istina i kako mislim da ona dolazi, no ona nije za svijet i ostale crkve. Vi činite što god vam Bog kaže da činite, ja ne mogu odgovarati za vas, niti vi možete odgovarati za mene, ali svatko od vas mora odgovarati pred Bogom za svoju službu. Stoga ako moram odgovarati za svoju službu, ja moram propovijedati onako kako je vidim, onako kako mi je ona otkrivena. Dakle, neka se to sada zna. Sada u Brojevima 19.9 želimo pročitati ovaj tekst ili radije ovaj citat pisma. I neka čovjek koji je čist skupi pepeo od junice i neka ga pohrani na nekom čistom mjestu izvan tabora i neka se to čuva zajednici. Sada pazite, zajednici djece Izraelove za vodu odvojenja. To je očišćenje za grijeh. Primijetite, ne svima, zajednici djece Izraelove vode odvojenja. Sada u Efežanima 5. poglavlje i počevši sa 22. stihom, žene, pokoravajte se svojim muževima kao Gospodinu, jer muž je glava ženi kao što je Krist glava crkvi. On je i spasitelj tijela, stoga kao što je crkva podložna Kristu, tako neka i žene budu svojim muževima u svemu. Muževi, ljubite svoje žene kao što je Krist ljubio crkvu i za nju predao sebe. Dakle, evo što želim sada reći, da je posveti i očisti kupelju vode putem riječi. Dakle, ovaj mali tekst večeras, ako ga mogu nazvati tekstom, i vjerujem da ljudi ovdje, a i vani na telefonskim linijama, neće ovo odbaciti i misliti da je na neki način bogohulnog značenja, iako bi zvučalo bogohulno uzeti ovakav tekst. Tema koju primjenjujem večeras je filtar promišljajućeg čovjeka. To zvuči vrlo radikalno za temu, za propovjednika koji je toliko protiv pušenja da bi uzeo takav tekst. Filtar promišljajućeg čovjeka. Dogodilo se to jednog jutra
kada sam otišao u lov na vjeverice, da ste vi ljudi vani na radiju, eteru ili telefonskoj vezi mogli vidjeti izraz lica u ovoj zajednici kada sam navijestio tekst, nasmijeli biste se tome. Filtar promišljajućeg čovjeka. Pa sve se to dogodilo tamo gore, gdje su mi se jednog jutra pojavili anđeli gospodnji i te vjeverice bile izgovorene u postojanje. Svi se vi sjećate kada se to dogodilo. I također, upravo na vrhu brda gdje sam stajao, bio tamo gdje baš prije propovjedanja sedam crkvenih doba išao u lov jednog jutra prije svitanja, tamo su stajali, mislio sam da je sunce izlilo oko 4 sata ujutru, neobično, vidio sam to svjetlo i okrenuo se, a ondje je stajalo sedam zlatnih svjećnjaka koji su stajali gore na vrhu brda s dugom koja kao da je izlazila kroz cijevi te iščezavala. Odmah nakon toga gospod Isus nam se ukazao i upravo sam tada čuo glas koji je rekao Jahve starog zavjeta je Isus novog, i on je bio tamo nakon nekog vremena otkrivene nakon tih sedam zlatnih svjećnjaka. Onda primijetite to, koliko vas se sjeća tog teksta, napisao sam ga na poleđini kutije od metaka koju sam imao u svom džepu. Jahve starog zavjeta je Isus novog, Bog na nebu zna da je to istina. Kada sam prešao to mjesto gdje mi se on malo kasnije ukazao vezano uz vjeverice, tada kada sam nazvao svog dobrog prijatelja Jack Moore nekoliko mjeseci kasnije da bih pitao kad sam počeo propovjedati sedam crkvenih doba otkrivenje 1, i on je stajao posve sjed, njegova je kosa bila poput vune, kako je on mogao budući da je bio tek 33 godine star te biti posve sjed? I brat Moore, veoma ugodan, kulturan, kršćanski džentlmen i proučavatelj, jedan od najboljih za koje znam, i rekao je: brate Brankame, to je bio Isus nakon proslavljenog stanja, tako on sada izgleda. Ali to mi baš nije sjelo. I stalno sam molio sve do jednog dana. Prije nego sam započeo sedam crkvenih doba, nisam mogao ispravno razjasniti to prvo poglavlje, kako je čovjek s 33 godine mogao uskrsnuti u istom tijelu u kojem su ga apostoli prepoznali, znali ga ranije, te kako je on mogao biti skroz gore, možda u 80. ili 90. godinama s bijelom bunom preko svog lica i bradom bijelom kao snijeg. Pročitao sam tamo u knjizi Daniela gdje je on došao pradavnome kome kosa biješe bijela kao vuna. Tada sam vidio tog pradavnoga. On je bio taj pradavni isti jučer, danas i zauvijek. Razumijete, to je bio simbol tada. Zašto bijela vuna? I potom ja, činilo se da mi je Duh Sveti govorio o slici koju sam jednostavno vidio, jednog drevnog sudca. Onda sam otišao u povijest, vratio se sam se biblijskoj povijesti i svemu kako bih saznao. I stari sudci kao veliki svećenik u Izraelu morao je imati tu bijelu sjedu kao vunastu kosu i bradu, jer je bijela na njemu značila da je bio vrhovni autoritet sudaca u Izraelu. Pa čak i danas, i do prije nekoliko stotina godina, možda prije nekoliko stotina godina i možda ne toliko kasnije od toga, svi engleski suci, bez obzira koliko su bili mladi ili koliko su bili stari, kada su ulazili na sud, nosili su bijelu periku, i da bi pokazali da nema drugog autoriteta u tom kraljevstvu iznad njihove riječi, u tom kraljevstvu njihova je riječ konačna. Ono što oni kažu, to je sve. I dakle, tada shvatio sam to, on je stajao tamo, iako mlad čovjek, ali s bijelom perikom, bio je potpuni vrhovni autoritet, on je bio riječ i nosi bijelu periku. Potom, poslije, kada smo prošli i tu propovijed te otišli na zapad, i kada su se anđeli gospodnji pojavili radi sedam pečata i podiglo se u zrak, čega imamo sliku ovdje i diljem zemlje, on je stajao tamo, još uvijek je imao periku s tim vrhovnim autoritetom. On je glava crkve. On je glava tijela. Ništa nigdje nije kao on. Sve je po sebi stvorio, sve je za sebe stvorio i bez njega ništa nije bilo stvoreno. On ima sav autoritet u nebu i na zemlji i sve njemu pripada, i u njemu
njemu tijelesno prebiva sva punina božanstva i riječ bijaše Bog i postade tijelo među nama i on je bio taj koji je otkrio cjelokupnu tajnu sveg plana spasenja u kojem su govorili, proroci i mudraci. Samo je on taj koji je imao periku i vrhovni autoritet. Dakle, jednog jutra zaustavio sam se gore na vrhu brda. Izgledalo je kao da se nekoliko vjeverica uznemirilo ondje i počeo sam se spuštati. I samo što sam bio tamo trenutak kad se grmlje zatreslo pored mene, a neki je veliki ogromni momak s dvocjevnom mušketom dolazio hodajući kroz grmlje i preplašio me na smrt i nastavio je dalje, sagnuo se, bojao sam se pomaknuti, bojao da me ne ustrijeli, a grmlje se micalo, stoga sam sjedio uistinu mirno. Jedna je vjeverica krenula uzbrda, a on je ispraznio obje sačme u nju i to ju je promašio. Tako ju je promašio, pa se vjeverica spustila preko brda, pomislio sam sad ću se izvući, sva ta buka odzvanja, ispraznio je svoju pušku i okrenio sam nizbrda, neki tip je zapucao točno ispred mene, to me je vratilo natrag ovamo i krenuo sam ovamo kako bi sišao drugim putem, a 22 kalibarska puška je zapucala i meci su zujeli iznad mene. Rekao sam, pa na užasnom sam mjestu, stoga sam se okrenuo i sišao do rijeke i pomislio sam, spustit ću se ovdje i sakriti dok oni ne završe da mogu izaći. I na putu dolje slučajno mi je privuklo mi je pažnju da pogledam na svoju desnu stranu i kad sam pogledao, ondje je bila jedna prazna kutija cigareta gdje je jedan od njih bacio u svoj toj strci. Kada su se vjeverice provlačile kroz grmlje i podigao sam tu određenu kutiju cigarete, te pogledao, nisam je podigao, ispričavam se, pogledao sam dolje u nju, nisam je podigao jer ni ne volim njihov miris i pogledao sam tamo dolje i to je jedan izvjesni proizvođač duhana koji pretpostavljam ne bi trebao imenovati, ali znati ćete, na njoj je pisalo filtar promišljajućeg čovjeka i ukus pušača. Pogledao sam tu stvar, te sam pomislio, filtar promišljajućeg čovjeka. Pomislio sam kako bi čovjek imalo mogao promisliti on, kad bi čovjek imalo mogao promisliti, on ne bi uopće pušio, kako bi to mogao biti filtar promišljajućeg čovjeka. Promišljajući čovjek uopće ne bi pušio. U redu. Dakle, pomislio sam kako je to zavaravajuće. Dakle, tebi tvrtke duhane trebale biti američke i da živimo po vlastitim pravilima, radili bismo da pomognemo jedan drugome ako imamo osjećaj jedno za drugog. I kako licemjerno. Razlog zbog kojeg nisam imenovao proizvođača, moram reći neke loše stvari o njima. I koliko netko može biti licemjeran da zaradi novac? Promišljajući čovjek ne bi uopće pušio, ali ako američka javnost nasjeda na to, oni misle da je to predivno. Pogledajte sada, vi ne možete, pitajte bilo koga, znanstvenike, vi ćete koga želite, ne možete pušiti, a da nema katrana. Ako se provuče jedna mala čestica dima, to je katran. I ako ne dobivate nikakav dim, pa ne dobivate nikakav katran i ne dobivate baš ništa, jednostavno povlačite iz suhog štapića, ali dokle god dobivate čak i malo dima, vi udišete rak. Nikotin. Da ste bili sa mnom prošle godine ili pretprošle godine, vjerujem da je to bilo na svjetskom sajmu kada su Yul Brynner i svi oni bili tamo gore na demonstracijama i vidjeli ih kako uzimaju tu cigaretu, stavljaju je u nešto te je povlače preko komada mramora, a taj je liječnik uzeo bris, uvaljao ga i uzeo nikotin s njega i stavio ga na leđa jednog bijelog štakora te njega stavio u kavez i nakon i svih 7 dana su ga vadili van i štakor je bio toliko ispunjen rakom da nije mogao hodati od nikotina iz jedne cigarete. Tada je on rekao, znate, kažu da to mogu riješiti filterom, rekao je, ne možete imati filter, svaki filter koji bi odstranio nikotin, odstranio bi dim. Rekao je, jer morate imati dim, imati katran da načini dima, katran je taj koji uzrokuje rak. I onda je otišao, provukao ga je kroz vodu i rekao, ponekad mislite da bi ga mogli profiltrirati, rekao je svaki put, tako bez obzira gdje ga provukli, rekao je, oni kažu, ja ga ne udišem, potom ga stave u usta, svoje usta te ispljunu, zatim ga je uzeo i smotao te stavio pod nešto tamo i pokazao da je i dalje bio rak. Što vi činite? Gutate ga izravno niz grlo, razumijete, i bez obzira što vi činili,
to je i dalje smrt, razumijete? I onda razmislite o tome da bi tvrtka toliko prevarila čovjeka i pokušala prevariti svoj vlastiti narod, poput lešinara je koji živi od njegove svoje vlastite vrste, prikupljajući novac, prodavajući smrt zemlji i mladim ljudima i izići tamo na bojno polje te umirati za njih, potom se okrenuti i prodavati tako nešto pod lažnom izlikom. Filtar promišljajućeg čovjeka, ali ukus pušača. Morali biste pušiti da dobijete okus. Razumijete? Ukus pušača, ali kako ljudi nasjedaju na to? Kupuju to. Dakle, samo da vas prevari što više, razumijete, to je od đavla, njih nije briga za vaš život. Oni nemaju nikakav osjećaj za vas. Prodaju vam tu stvar samo da bi gledali kako umirete, samo da uzmu novac. Poput politike i rata, ja ne vjerujem u rat. Ne vjerujem da smo uopće svi mi ikad trebali ratovati. Vjerujem u veliko kraljevstvo kojeg donosi Bog, veliku civilizaciju koja će se ići pod njegovom vlastitom vladavinom. Tamo nikada neće biti još jedan rat, nacija neće podignuti koplja protiv nacija. Svi će biti u miru, vječnom miru. Dakle, ova civilizacija donosi rat i što više postajemo civilizirani pod ovim, ima više ratova. Neki pokušavaju biti civiliziraniji od drugih, a civiliziraniji više ratuju, razumijete? I pogledajte što je pod tom civilizacijom, da će osoba proizvesti tako što i jedino što čini samo vas zavarava da kupite više cigareta. Jer ako čovjek puši cigarete i ja vjerujem da je to od đavla i zloduh nikotina je u muškarcu ili ženi, i ako će jedna cigareta zadovoljiti tog zloduha nikotina da vas on ostavi na miru i prestati vas proganjati s jednom cigaretom, i onda uzmete filtar, propustio sam jednu trećinu dima kroz njega ili jednu trećinu tog nikotina kroz njega, tada će trebati tri cigarete umjesto te jedne i pušit ćete tri za jednu. Razumijete, to je samo prevara. Obmana. Prevara da pokušaju prodati cigarete. Tako mogu prodati više nego što mogu puštajući čovjeka da izravno puši duhan u svojoj luli ili u svojoj cigareti. Dakle, razumijete, to je od đavla. Dok sam stajao tamo gledajući i razmišljajući o tome kako je to obmanjivo, sinulo mi je pitanje, čučnuo sam, ponovno pogledao kutiju i ja jednostavno se činilo kao što mi je nešto reklo, ali slogan je dobar, filtar promišljajućeg čovjeka, ukus pušača. Došlo mi je da je to obmanjivanje u prirodi oblasti, u duhanu također nešto nalik današnjim crkvama. Razumijete? Obmanjivanje. Došlo je do toga da je cijeli svijet postao jedna velika obmana nakon što je stvarno istina i što je ispravno. Vidite, čak i u politici i po društvenom pitanju, u školi, u svemu, to postaje obmanom. Jedan mi je mladić neki dan rekao da je bio dolje u jednom vojnom logoru i jednog je mladog vojnika pregazio tenk. Njegova su pluća, njegova utroba ili što god jest bila zgnječena i oni su otišli u bolnicu, tamo su stajali u redu, tri ili četiri doktora i svi su stajali u redu i dva ili tri vojnika držala su svoga prijatelja uspravno, on je jedva mogao disati, svaki put kada bi udahnuo to bi se rebro izravno zabilo u njegova pluća te bi mu izazvalo unutarnje krvarenje i oni su dopustili da taj mladić stoji u tom redu skroz natrag na kraj reda, a puštali njih, neke od tih mladića s ničim nego uhoboljom ili tako nečim, da idu naprijed. I u vrijeme kada je stigao tamo, neki pukovnik ušao s malim djetetom koje je imalo osip, svojim malim dječakom ili djevojčicom koje je imalo osip na svojoj ruci, i zaustavili su taj red da bi uveli pukovnikovo dijete, a taj mladić zgnječen umirao. Eto. O, da je taj pukovnik imao istinsku osjetljivost za svog brata tamo vani u redu, rekao bi, ovo dijete može čekati, uvedite tog čovjeka odmah ovdje, učinite nešto za njega. Ali svaki čovjek želi pokazati svoj autoritet, dakle nisu svi takvi, ne, nisu svi takvi, ali previše je takvih. Previše je njih koji su takvi, ali taj čovjek, jedino o čemu je on razmišljao, bio je njegov mali sin koji je imao osip na ruci, a nije razmišljao o tom jadnom dječaku
koji je stajao tamo zgnječen pod tenkom, samim tenkom i možda istom dječaku koji bi jednog dana spasio njegov život na bojnom polju. Vidite, ne zastanu da promisle samo na sebe. Filtar promišljajućeg čovjeka. Gledao sam to i pomislio. To je nešto poput denominacija današnjice, crkve koje imamo. Svaka od njih ima svoj vlastiti filtar. Imaju svoju vlastitu vrstu filtra. Dopuštaju da uđe unutra samo ono što žele, a što ne žele da uđe, ono što infiltriraju i isfiltriraju sa svojom vlastitom vrstom filtra. Dopuštaju da uđe samo toliko svijeta koliko je potrebno da zadovolji nevjernike koji su unutra. Primit ćete ih bez obzira što oni bili ako imaju novac. Primit ćete ih bez obzira što oni bili ako su popularni. Ali jedna je stvar što se toga tiče, u crkvu Božiju tako ne možete ući. Dakle, ne denominaciju, mislim na pravu, istinsku crkvu Božiju. Poput današnjih proizvođača duhana, ljudi koji ulaze u te navedene crkve ili denominacije, a taj ukus su klasici svijeta. A svaka denominacija ima svoj vlastiti filtar i oni isfiltriraju sve istinske kršćane koji će reći amen kada on propovjeda, a dovode sve kratko ošišane jezabele našminkanih lica u zemlji gdje god su popularne. Ta i ta dolazi u našu filmska zvijezda, velika osoba, takav filtar koriste naša denominacija, taj i taj predsjednik ili pukovnik ili netko tko pripada našoj denominaciji. Shvaćate li kakav filtar koriste? Taj je filtar naravno od svijeta. Ljudi iz svijeta, ljudi oni znaju što žele, dakle ako moraju dobiti ono što žele, tada će morati imati određenu vrstu filtra i toliko od svijeta da kroz njega govore kako bi zadovoljili svoj svjetovni ukus. Filtar promišljajućeg čovjeka, ukus pušača. Filtar religioznog svijeta i ukus svjetovnog čovjeka. Oni žele biti religiozni, misle da moraju biti religiozni jer imaju dušu. Kad smo prvi put došli u ovu zemlju, našli ste Indijanca koji proslavlja sunce i tako dalje, jer zašto? Jer je ljudsko biće, vraćamo se u daleke džungle Afrike, nalazimo domorodce koji nešto proslavljaju. Zašto? Ljudska su bića i žele, moraju proslavljati. Stoga ljudsko biće, bez obzira koliko je pao, i dalje zna da negdje postoji nešto, ali ima takav ukus za svijet da ne može uzeti ispravan filtar. Mora imati svoj vlastiti načinjeni filtar. Svatko čini svoju vlastitu vrstu filtra. Svaka tvrtka cigareta hvali svoje ono što mogu učiniti pravi filtar. Ovo je najbolji filter, sve s prednje strane i sve tako. Kažu, ukus dolazi i tako nešto s prednje strane. O, za Boga miloga, pa s prednje strane. Međutim, što je na stražnjoj strani? Zasigurno nije promišljajući muškarac ili promišljajuća žena. Ali tako kažu, jednostavno samo zavaravaju ljude. Sada nalazimo u našem danu da ljudi imaju ukus. I zašto muškarac puši cigaretu? Da zadovolji ukus. Zbog čega žena puši cigaretu? Zadovoljava ukus. I onda ako je crkva shvatila, religiozna skupina, oni da bi priveli ljude unutra moraju imati određenu vrstu filtra da bi ljudima dali okus koji žele. Dakle, ako ne dobiju neki okus koji žele, oni ne žele cigaretu. I ako ne mogu dobiti okus koji oni žele u religiji, oni ne prihvaćaju religiju. Dakle, baš jednostavno koliko god može biti, žene u kratkim hlačicama, ošišane kose, našminkanih lica, seksi i odjevene, oni to žele, vole to. Kao što sam jutros govorio i prošle nedjelje ujutru o tom kotaču usred kotača ili toj maloj unutarnjoj duši, unutar duha, kako taj duh izvana
između duše i tijela može biti potpuno pomazan Duhom Svetim. Jeste li svi to razumjeli? Da, kada bismo to slijedili u kontinuitetu poruke Bogovog svijeta, pomazanici u posljednjim danima, taj izvana, taj središnji krug, prvi krug su ljudska čula, drugi krug su duhovna čula, volja, samovolja, želja i tako dalje, ali unutra je duša. Ta duša je bila predodređena. Dakle, oni mogu pomazati taj duh kako bi se vanjsko tijelo podčinilo duhu, ali duša koja griješi, ta duša će umrijeti. Duša koja u nevjeri odbaci Božju riječ, čiji je ona dio, ta duša će vječno, je oduvijek. Ja vjerujem u vječnu smrt, isto kao što vjerujem u vječno nebo, ali ne i vječni pakao. Ne postoji takva stvar kao vječni pakao, postoji vječna smrt. Za ljude koji su, mnogi su od njih religioznih, mnogi su od njih religioznih u današnjem svijetu oduvijek bili mrtvi. Žena koja živi u nasladi sa svojom ošišanom kosom i našminkanog lica, živa je već umrla, Biblija tako kaže. Razumijete, vidite, ona može biti religiozna, ali nikada nije bila spašena. Dobila je vanjsko kretanje, možda pjeva u zboru ili možda pleše u duhu, možda govori u jezicima, ima sva očitovanja duha, ali ako ta duša u unutrini nije Božja kćer, razumijete, ona je izgubljena, bez obzira što čini. Izrael je bio posve duhovan, izvana posve ispunjen Božjom dobrotom i kako su poštovali Boga i tako dalje, ali to nije djelovalo. Njihova nutrina nije mogla prepoznati samu riječ. No kad ste rođeni od duha Božjega, onda imate sin ste Božji i oduvijek ste bili sin Božji i uvijek ćete biti sin Božji. Nema načina da to razdvojite, jer je to, imate vječni život, a vječno nikada nije počelo, niti će ikad završiti. O milošću Božjom, da bi nam On dao razumijevanje tako velikih tajni, kao što je Pavao govorio ovdje, tamo dalje u Efežanima, govoreći o mužu i ženi, te je rekao, to je tajna kako bi žene trebale imati poštovanje prema svojim muževima, čak na drugom mjestu, vjerujem da jest u cijeloj Bibliji, da je ikad bilo govoreno o poštovanju. Rekao je, žene neka poštuju svoga muža, poštuju svoga muža. Onda bi muž trebao živjeti takvim životom pred svojom ženom da bi ga njegova žena mogla poštivati kao sina Božijeg. I ako on ne živi takvim životom, pa tada naravno ona ga neće poštivati jer zna kakav je, ali kada to jest čovjek koji je čovjek pun poštovanja i čist sa svojom ženom i pred svojom obitelji, pravi Božji sluga, tada bi žene, djeca i svi trebali poštivati tog Božijeg slugu s poštovanjem. Primijetite sada, žena, one žele imati kratko ošišanu kosu, žele nositi kratke hlačice, boju, šminku, te male bikinije i stvari koje nose u današnje vrijeme, žele to činiti, a i dalje žele ići u crkvu. Vidite to pomazanje na duhu, ne na duši. Razumijete? Kaže, želi biti kršćanka i također čini te stvari, a pastor kaže da je to u redu. Onda ako on kaže da je to u redu, ti možeš biti član, tvoje ime može biti ovdje na mojoj crkvenoj knjizi, to je u redu, tada joj on daje svoj denominacijski filter koji pristaje ukusu svjetovne žene. Ona voli svijet, voli njegov okus. Tako on ima filtar za nju, ali daleko je ona od toga da je promišljajuća žena. No, eto vam,
Tamo sam pronašao ovu temu. Ne, ona nije promišljajuća žena. Da je razmišljala, znala bi da joj neće crkva suditi u posljednji dan. Crkva joj sada sudi prema članstvu njenoj odanosti krugovima kojima pripada i društvima. Po tome joj oni sada sude, ali Bog će joj suditi u posljednji dan. Tako da ona ne razmišlja. Baš kao čovjek koji puši, on toliko voli cigaretu da je njegova sposobnost promišljenja otupljena nikotinom. I želje žene su toliko otupile njenu sposobnost promišljanja da će ona činiti te stvari koje su zlo u očima Gospoda. Jer to i želi, to zadovoljava ukus svjetovne žene, stoga i uzima filtar svjetovne crkve, prolazi pravo kroz njega, fino, ništa ne smeta. Pokazuje, sada vidimo da je to istina, a pastor kaže sve je to dobro, mi ne osuđujemo žene za to. To je u redu, u tome je dovoljno grijeha, to prolazi njegovim filtrom. Pokazuje da su oni prošli kroz teološki filter. Dobili su teološki ukus i imali su teološki ukus, no to zasigurno nije prošlo kroz Božji filtar. Ne, gospodine, dakle, ako postoji teološki filtar za teološkog mislioca i postoji crkveni filtar za crkvenog mislioca, filtar cigarete za cigaretnog mislioca, negdje mora postojati pravi filtar za pravog mislioca, a Bog ima filtar i to je njegova riječ. Ona je odvajač, jer to su vode odvojenja za grijeh. Dakle, to je promišljajući čovjek ili ukus svetog čovjeka. I ako čovjek prolazi kroz ovakav filtar svijeta, on ima svjetovan ukus i poput proizvođača duhana, on dobiva više članova u svoju crkvu, gurajući ih kroz taj filtar. Ako kažu više je žena koje idu u crkvu nego li muškaraca, to može biti tako. Dakle, ako to zaista može biti istinito kada ona može ići i činiti sve što želi, tako je, činit će, pridružit će se bilo čemu, no ona je prošla kroz filtar te crkve, da je prošla kroz Božji filtar i izašla bi drugačija od toga. Razumijete, nije mogla proći kroz Božji filtar i izaći s kratko ošišanom kosom, jednostavno ne može to učiniti. Možda će nekome sada ovo biti malo oštro, ali kada je ona počela prolaziti kroz Božji filtar, a on im kaže unutra da ne šišaju svoju kosu, onda što? Se ona nalazi na drugoj strani. Što je on rekao da je grijeh ženi tako činiti? Ona je bez časti kada to čini. Ako želi, kaže, pa ona mora ošišati svoju kosu. Zatim kaže, obrije onda i kaže, znamo da je sramota ženi šišati glavu, kaže, onda neka pokrije svoju glavu, a njena je kosa njeno pokrivalo, ne šeši, damo. Biblija kaže da je njena kosa njeno pokrivalo, točno, pokazuje da je ona nazirejka Gospodu. Duga kosa za ženu znači nazirejka Gospodu. Dakle, nalazimo da je to istina, no nalazimo ako u svijetu takozvani promišljajući čovjek može pušiti i svejedno dobiti okus, on bi trebao biti dovoljno razborit da zna da prima katran iz duhana, ali jedno što je to učinilo jeste da mu proda više, natjera ga da kupi još cigareta i crkveni filter pribavlja članstvo i tako što kada ih puštaju da prođu s bilo čime, a da i dalje pripadaju crkvi, dobiju više članova. Što da smo večeras otišli u crkve te isfiltrirali svakog osim onih koji su istinski riječi urođeni kršćani? Večeras bi mnogi ispraznio večeras bi mnogi isprazno propovjedali zidovima, istina, jer su prošli kroz filtar. I ako imam jednu želju u svom srcu, a nadam se da svi koji me slušaju imaju istu želju, Bože, provedi me kroz svoj filtar, kao što je David rekao, iskušaj me i provjeri, vidi imali u meni ikakva zla, zatim ga odstrani, Gospoda, razumijete, jer želim Božji filtar, ne zanima me što svijet čini, što crkva ima, želim biti promišljajući čovjek, misliti pred kime ću jednog od ovih dana stajati na sudu. Primijetite, proizvođač duhana to čini da bi prodao više cigareta, crkva to čini da pridobije više članova.
Žena s kratkom kosom odjevena u kratke hlačice, bila bi uhvaćena u Božjem filtru, ne bi mogla proći kroz njega s kratkom kosom, jer Biblija kaže da to ne bi trebala činiti, ona sramoti svoju glavu kada to čini. Trebali bismo to znati, ali zasigurno prolazi ravno kroz crkvu sve ostale. Ponekad stoji, ne da vrijeđam nekoga, nikad ne govorimo o nekom osobno, već je to grijeh u crkvi. Tome ste me, ti mi svjedoci, nikad nisam rekao gospođa ta i ta je takva i takva i, ili gospodin ta i ta je, ili propovnik ta i ta je takav i takav. Ne gospodine, kažem, grijeh je grijeh, ako je u mojoj obitelji, u meni, u kome god jest, to je i dalje grijeh. Ne prema pojedincu, ne govorim protiv pojedinca, govorim protiv grijeha. Ne zanima me ako ja ili tko god jest počinje prolaziti kroz Božji filtar, svaki će vas grijeh zaustaviti upravo tamo. Primijetite, ali žena koja je, želi imati kratku kosu i nositi kratke hlačice i nositi šminku ili bilo što, ona može proći ravno kroz pentakostalni filter, tako lako, glatko, izravno u smrt, jer ona kaže, pa u tome nema ničeg loše, ako ljubite svijet ili stvari svijeta, to je zato što nije u vama ljubav Božja. Onda kroz ovaj duh ona može povući u svoju dušu stvari koje nisu od Boga, te su protivne Božjoj riječi. Ako je to ukus u duši, to može doći kroz ukus, razumijete, ukus može doći kroz razmišljanje, kroz rezoniranje, u tome nema ničeg lošeg, imam ukus, imam osjećaj da je to u redu, može proći izravno kroz to i ravno u njenu dušu, ako je njena duša takva, pokazuje da ne provlači kroz Božji filtar. No ako ima kratko ošišanu kosu, nosi šminku, kratke hlače, hlače izgleda poput muškarca, sve te hlače i kako ih sve nazivaju, govori takve stvari i čini te stvari, te živi za svijet, ona će se zaustaviti, ne može proći kroz njega, ne gospodine, on će je zaustaviti na početku. Primijetite, muškarac gleda njene lijepe crvene usne i našminkano lice i kratke hlače i kupaće kostime, sve te sve što ima, istinski promišljajući muškarac neće je pogledati. Dakle, muškarac koji je član crkve poput pogledat će je, divit joj se, ali ne zanima me kako ona je oku izgleda, promišljajući čovjek okrenut će svoju glavu, zašto on je prošao kroz Božji filter, te zna da gledati je jest preljub u njegovom srcu. On ne misli da je ona lijepa, kažu, nije li predivna? Ne, njemu nije, promišljajuće muškarcu, ona je nemoralnog izgleda, očajna jadnica Jezabela. Sin Božji gleda je sa sramotom što uopće pripada obitelji kojoj ona pripada, tako je. Kako bi to mogla biti moja sestra i tako se ponašati? Vidite, ona se provukla kroz jedan filtar, a on je prošao kroz drugi. On neće misliti da je ona lijepa, ne uopće, to nije ljepota istinskom Božjem čovjeku. Sjetite se, jednom prije nego je krv Isusa Krista postala filtar, do čega ćemo doći za nekoliko minuta, sinovi su Božji gledali kćeri ljudske koje su bile lijepe, te ih uzimali za žene. Bog to nikad nije zaboravio. Ponovno se to dogodilo u pokretu Izraela i Bog im nikad nije oprostio. Sve jedno od njih je izginulo. Filtar promišljajućeg čovjeka. Izašao sam ovdje sa sastanka, jedne je večeri stao jedan mali moderni mladić ovamo iza crkve, rekao mi je otprilike prije 3 ili 4 godine, rekao je, razlog zbog kojeg tako govoriš je što si star čovjek, rekao je, ja mislim da on je lijepo izgledao, rekao sam, mogu misliti samo po njegovom izgledu, mogli biste reći kako je izgledao, rekao sam, dopusti mi da ti nešto kažem, koliko ti je godina, oko 30-aka, rekao sam, kada sam bio 15 godina mlađi od tebe, mislio sam isto. Točno. I to je dalje prljavština. Filtar promišljajućeg čovjeka. Primijetite sada, ako je on bio, njegov um profiltiran kroz Božju riječ, Božji filtar, on je neće pogledati, neće misliti da je lijepa, mislit će da je Jezabela, mislit će da je iza tih crvenih usana otrovne, da su iza tih crvenih usana otrovne kljove koje bi ga ugrizla, i Biblija kaže njena vrata su vrata pakla i muškarac prolazi njima kao što vol ide na klanje. To je filter promišljajućeg čovjeka. Što vi želite? Kada žena silazi niz ulicu tako odjevena, a vi muškarci okrećete svoje glave, zurite tako uokolo, vi ne koristite filter promišljajućeg čovjeka. Jer kada to činite, činite preljub,
Jer filtar je rekao, svaki koji s požudom pogleda ženu, već je učinio preljub s njom, okreni svoju glavu, promišljajući, čovječe, kloni se nje. Ona nije lijepa, zmije. Tako je, uvija se kao ona, ponaša se kao ona. Grize kao ona. Udalji se od nje. O da, Božja riječ je filtar promišljajućeg čovjeka. Svatko to zna, to je ono što je filtriralo vašu dušu. Božja riječ. I ona čini, kada prođete kroz Božju, kada promišljajući čovjek prolazi kroz Božji filtar, to mu daje ukus svetog čovjeka. Tako je. Kada prolazite kroz Božji filtar, tada je vaš ukus, ukus svetog čovjeka. To načini ukus pravednog čovjeka. Napis je zasigurno u redu. Sada nalazimo kako je to bilo učinjeno u tipu u Izraelu. Samo Izraelovoj zajednici. Iz tog razloga, upravo, ovo govorim, ako se propovjednici ne slažu sa svime što sam rekao, ovo je za moju zajednicu koju mi je Gospod dao da joj propovjedam. Primijetite, u izlasku 19, želim da pročitate kada dođete doma, kada imate više vremena, primijetite kada je Izrael počinio grijeh, prvo su uzeli crvenu junicu, koja nikad nije imala jaram na svom vratu, to znači da ona nikad nije bila ni s čim ujarmljena i morala je biti crvena. Crvena boja je boja pomirenja. Znate, znanost zna da ako uzmete crvenu boju i gledate kroz crvenu boju, u crvenu boju, ona je bijela, gledate kroz crvenu boju, crvenu, ona je bijela, on gleda kroz crvenu krv Gospoda Isusa i naši crveni grijesi postaju bijeli kao snijeg, crveno kroz crveno. I junicu je u vrijeme večeri ubila cijela Izraelova zajednica i na vrata je bilo stavljeno 7 pruga njene krvi kuda je morala proći cijela zajednica, tip 7 crkvenih doba kroz krv. I zatim je njeno tijelo bilo uzeto i spaljeno, bilo je spaljeno s kopitom, kožom, crijevima, nečisti, sve je bilo spaljeno zajedno i to je morao pokupiti čovjek koji je bio čist, te je moralo biti odloženo na čisto mjesto izvan zajednice. Stoga da je Izrael samo mogao vidjeti tip, ovom se Božjom riječju ne smije rukovati prljavim rukama nevjere. Mora biti čovjek koji je čist. I ako je čist, morao je proći kroz Božji filtar. Čovjek koji je čist, čistih ruku i morala se držati na čistom mjestu. Ne mjestu gdje Jezabele i Riki i svi sudjeluju te uzimaju večeru Gospodnju i ostalo dok jurcaju uokolo sa suprugama i muževima te svakakvom prljaštinom, odlaze na plesove i zabave, imaju kratku kosu i kratke hlačice i sve ostalo i nazivaju se kršćanima, treba se držati na čistom mjestu i rukovati čistim rukama. I potom kada je Izrael sagriješio te prepoznao da su pogriješili, tada su ih posuli pepelom te junice i to je bila voda odvojenja, očišćenje za grijeh. Primijetite, evo ga, i kada Izrael prije nego su mogli ući u zajedništvo u proslavljanju, prvo su morali proći kroz vode odvojenja. Opravdanje po vjeri dolazi slušanjem, slušanjem riječi. Oni su ušli u zajednicu ispod tih 7 pruga krvi, kako bi pokazali da je nešto umrlo, te je otišlo ispred njih za njihov grijeh. Bili su odvojeni slušanjem riječi, vodama odvojenja, putom su ušli u zajedništvo. Jedino mjesto gdje je Bog susreo čovjeka bilo je iza tog reda. Moraju otići za tog reda, Bog je susreo Izrael tamo na jednom mjestu i Bog susreće tebe danas samo na jednom mjestu i to je u Isusu Kristu, a On je riječ i vode odvojenja i njegova je krv prolivena za svih 7 crkvenih doba i tada Duhom Svetim ulazimo u to zajedništvo koje je dano samo crkvi. O, kako je On velik! Sada također želimo pogledati u Efežanima 5.26, rečeno je, to je
kupelj vode putem riječi, vode odvojenja. Što ona čini? Dakle, Božji filter je riječ, vode odvojenja, kupelj voda odvojenja putem riječi, Božji filter. Onda vi ne možete ući u Krista kroz crkveni filter, ne možete doći putem denominacijskog filtra ili filtra crkvenog vjerovanja. Samo jedan filter koji možete ući u to sveto mjesto, to je kroz kupelj vode putem riječi. Božja riječ je filter promišljajućeg čovjeka. Crkva će nam ovdje suditi jeste li dobar član ili niste, omogućit će vam dobar pogreb i zastavu na pola koplja za vaše smrti, poslati velike vijence, cvijeća i učiniti sve za vas, ali kada se to svede na vašu dušu pri susretu s Bogom, mora imati vječni život, i ako jest vječni život, dio je riječi, i kako, kao što moja vlastita riječ ne može zanijekati, moja vlastita ruka ne može zanijekati moju ruku, moje vlastite oči ne mogu zanijekati moju ruku ili nogu, ili moj prst ili jedan dio mene. Ne mogu zanijekati, a niti može muškarac koji je dio Božje riječi ili žena zanijekati i jedan dio Božje riječi. Onda žene, kada mislite da možete imati kratko ošišanu kosu i doći u Božju prisutnost, vi ste u krivu. Razumijete li to? U krivu ste. Ne možete proći kroz Božji filtar gdje ste oprani vodom riječi. Tada ulazite u zajedništvo. Vi mislite da jeste, ali ne možete ući dok ne prođete kroz riječ i svaku malu točku, svaku malu Božju riječ. Neće čovjek živjeti samo o kruhu, nego o svakoj riječi. Mora proći kroz tu filtraciju, proći. I to daje ukus pravednom čovjeku, jer to je ono što on traži. Traži nešto da ga očisti. Riječ. Božja riječ je filtar promišljajućeg čovjeka i ona načini ukus pravednog čovjeka. Znamo da je to istina. Isfiltrira sav grijeh nevjere. Nema više nevjere kada prođete kroz filtar, jer to je ukus istinskog vjernika. Istinski vjernik želi biti ispravan bez obzira na sve. On jednostavno ne želi reći, pa ja pripadam društvenim skupinama, pripadam crkvi, najvećoj crkvi u gradu, ne zanima me je li to služba na uglu ili je grmolika sjenica negdje. Promišljajući čovjek zna da mora susresti Boga i bez obzira što crkva kaže ili što itko drugi kaže, on mora doći po Božjim uvjetima, a Božji uvjeti su Božja riječ. Pa kažu Božja riječ, zasigurno svi oni vjeruju da to jest Božja riječ, ali možete li se profiltrirati kroz nju? Kako ćete pustiti ženu kratko ošišane kose da prođe kroz njega? Kako ćete to učiniti? Kako ćete pustiti muškarca da prođe kroz njega koji se neće držati ove doktrine? Razumijete? To nije ukus promišljajućeg čovjeka. Ne, promišljajući čovjek će pomisliti, promišljajući čovjek će dva put promisliti prije nego li uskoči u takvo nešto. Primijetite ova riječ, ne može samo sebe zanijekati. Tada je to zadovoljeno ili je to želja? Želja je za čime? Prije svega što vas je navelo da to želite. Jer dolje je u vašoj duši bilo predodređeno sjeme koje je bilo vječni život, oduvijek je unutra. Uvijek je bilo unutra. Svi koje mi je dao Otac doći će k meni. Ni jedan od njih neće biti izgubljen. Ukus promišljajućeg čovjeka. Kada promišljajući čovjek čuje Božju riječ, moje ovce slušaju moj glas i tuđinca neće slijediti, jer dolje unutra jest života, život se povezuje sa životom. Grijeh se povezuje s grijehom, a grijeh je toliko licemjeran da mislim da je spašen kada nije spašen. U samim je dubinama licemjerja. Članovi crkve žele denominacijski filtar tako da mogu imati svoje vlastite želje da i dalje se svrstavati u religiozne ljude. Čujete i kako kažu, o, on je vrlo religiozan. U Africi jednog sam dana bio tamo i razgovarali su o njima. Neka su djeca razgovarala o tim rock and roll pjesmama koje su Elvis Presley i ti pjevali, Pat Boone i tko god, Ricky Nelson i svi ostali. Rekao sam, oni su hrpa otpadnika. Neka je mala djevojčica rekla, pa on je vrlo religiozan. Rekao sam, i Juda je bio. Rekao sam, Juda je dobio samo 30 srebrnjaka, Elvis Presley je dobio nekoliko milijuna dolara. Razumijete, obojica su prodali svoja prvorodstva. Razumijete, rekao sam, oni su niš najgore breme te nacije, još uvijek
jednako zavaravajuće kao filter cigarete. Te dominacije dopuštaju tim članovima da uđu unutra. Oni ne bi smjeli čak ni biti, trebao bi postojati zakon kojem ne bi mogao pjevati, po kojem ne bi mogao pjevati religiozne pjesme, to je protiv. Njima bi to trebalo biti protuzakonito, ali cijela je stvar postala jedna velika, ogromna grupa licmjerja i ondje oni i dalje stoje. Pravi filter za dušu kaže, ako ljubite svijet ili stvari svijeta, nije u vama ljubav Božja. Vidite, vi ne možete reći da je rock'n'roll od svijeta ili da je od Boga. Rock'n'roll je od svijeta. Svaki od tih plesova, te filtriranih, točnije prljave, nemoralne stvari su od svijeta. Sve je to od svijeta. Vi ne možete reći da je kratko ošišana kosa na ženi od Boga. Biblija kaže da nije, stoga jest prljaština svijeta. I ako ljubite trunku svijeta, nije u vama ljubav Božja. Razumijete? Što je to? Pa što to povlači? Nešto je dolje iznutra. Što to povlači? Duša povlači vaš izvor izvana dolje, kroz duhu, dušu. I ako duša ljubi svijet, ona je mrtva. Ne zanima me koliko je pomazana ovdje je vani i koliko je pravedna ovdje vani, da dolje unutra je mrtva, jer onaj tko ljubi svijet ili stvari svijeta, nije u njemu ljubav Božja, bez obzira koliko je religiozan. Istinski filtar takav će odstraniti sve te stvari i donijeti ništa osim istinitosti Božje riječi u pravu istinsku dušu. Oni su poput Ezava izvana u redu. Ezav je bio religiozan izvana i kada je riječ o religiji, činilo se da je religiozni nego što je bio Jakov. Doimao se da je bolji čovjek nego što je bio Jakov, ali kakva je bila njegova unutrašnjost? Izvana je bio religiozan. Ali njegova promišljanja nisu bila filtrirana. Nije ispravno promišljao o prvorodstvu. Nije smatrao da Bog, da prvorodstvo znači onoliko koliko je Bog rekao da znači. Tu je bio rekao, gladan sam, kako to veze ima sa starim prvorodstvom? Možeš ga imati ako ga želiš. O, razumijete, idem u crku, jednako sam dobar kao i ti. Moja denominacija je jednako. Pa jedna je od najvećih u svijetu. Moja majka joj je pripadala, moj tata joj je pripadao, sve ovo, ono i drugo. Moj pastor je obrazovan, ima to i to. Toga toliko udaljava od Boga, to nije filtar promišljajućeg čovjeka. Ako jest, kako bi Petar ikada mogao biti ono što je bio kada se nije znao niti potpisati? No, on je nosio filter promišljajućeg čovjeka. Primijetite? Ezav je mislio za to, da to prvorodstvo nije značilo ono što je Bog rekao da znači. To je bila razlika između života i smrti i tako, poput Eve i poput Jude, prodali su svoja prvorodstva za zadovoljenje ukusa znanja civilizacije. Upravo je to ono zbog čega je Eva prodala svoje prvorodstvo. Prodala ga je za malo okusa znanosti, malo okusa svjetovnog znanja, malo bolju crkvu, malo bolju klasu ljudi. Danas bi se tako reklo, razumijete? I Juda je prodao svoje prvorodstvo za 30 srebrnjaka i zaradio nekoliko dodatnih dolara. Moja me zajednica može bolje plaćati ovdje, te ću samo ovdje propovjedati, razumijete? Dakle, ako postanem propovjednik, pa rekli su brate Brahame, mi vjerujemo da je poruka istina, ali je ne možemo prihvatiti. Da je prihvatimo, gdje bismo propovjedali? Svijet, brate, to je župa, zasigurno, pa nitko od braće me ne bi podržao. Ja ne tražim da me itko od braće podrži, tražim da me Isus Krist podrži, jer je on to potvrdio, on je taj koji je to rekao. I kada je istinsko prvorodstvo krv isfiltrirano riječi, i sav je grijeh, i svijet, i crkva, i denominacija, i sektaštvo ostavljeno vani, obrazovanje, civilizacija, crkva, denominacija, sustav, grijeh svake vrste je ostavljen vani kada promišljajući čovjek uzme filter promišljajućeg čovjeka po Božjoj odredbi. Ne ostaje ništa u njemu kada čovjek provuče svoj život kroz Božji filter. Primijetite, ovdje je vaš život bio posve ukaljan grijehom jer ste bili rođeni u grijehu, oblikovani u bezakonju, došli na svijet govoreći laži. Reći ću nešto kao što je i brat McLeod znao reći, poslušajte me, kad ste došli na ovaj svijet, rodili ste se u grijehu. Došli ste čak bez prilike za borbu. Vi ste rođeni u grijehu, oblikovani u bezakonju, došli na svijet govoreći laži. Unutar vašeg vlastitog duha, sa željom za grijehom, ljubitelji grijeha jeste rođeni u grijehu. Niste imali šanse, ali negdje duboko unutar vas,
Evo, dolazite, nešto je bilo unutra što je počelo povlačiti. Ako ste znali, bilo je to nešto što vam je reklo da negdje jest Bog i vi čitate njegovu riječ. Zatim ste prihvatili crkvu, prihvatili njihove zamisli kada vam je bilo bolje rečeno, onda vi nikad niste upotrijebili filtar promišljajućeg čovjeka, ali kada upotrebljavate Božji filtar koji jest filtar promišljajućeg čovjeka, jest svi drugi filtri će proći, ali moj neće. I kada uzmete Božji filter i provučete svoj život, svoje želje, ako provučete svoje želje kroz Božji filter, filter promišljajućeg čovjeka, tu ništa ne ostaje osim Duha Svetoga. Sada ako želite dokaz Duha Svetoga, eto ga, kada se ta vaša duša u svakom pogledu uskladi s Božjom riječi, to pokazuje da ste provukli svoj život kroz filter promišljajućeg čovjeka, Božji filter. Primijetite, je li to Božji filter? On je rekao, oprani smo vodom riječi. I kada je Bog dao Adamu i Evi filter u Edenskom vrtu, on je rekao, ne unosili ništa od toga tamo, ali Sotona je na njemu probio pukotinu i rekao, o, to je sitnica, neće naškoditi, samo je jedan propust, sve što je potrebno da se unese smrt u ljudsku rasu. To je sve što treba, samo jedan ukus nikotina, tada su oni izgubljeni, ništa ne ostaje osim Duha Svetog. I tada to pokazuje da je dolje u vama bilo to predodređeno sjeme koje čini da začnete za Bogom, da čeznete za Bogom. Svi koji mi je dao Otac, koji mi je dao da ih otkupim, umrli su sa mnom na Golgoti, uskrsli su sa mnom uskrsnuću. Svi koji mi je dao Otac doći će k meni. Biće postavljeni u tijelo gdje je noga, ruka, nos, usta, što god to je, bit će postavljeni unutra i doći će k meni u svoje vrijeme. O, tu je to istinsko filtriranje sveg grijeha svijeta i ljubav prema svijetu je mrtva, a ta duša povlači samo jedno. Evo ga, nemojte, zapamtite, nemojte to zaboraviti, svi vi tamo vani pri telefonima, zadržite to u svom umu, kada razmišljajući čovjek počne razmišljati pred kime će stajati i što Božja riječ jest. Kad počne razmišljati, tada, kada se provlači kroz nju, ništa ne može doprijeti do toga osim Duha Svetoga. Što je to? To je klica sjeme riječi od početka. Da ste bili u Bogu u početku, stajali ovdje povlačivši sjeme života, sjeme je u vašem srcu po predodređenju. Haleluja! Sjeme je već unutra, pred znanjem Božijim predodređeno. I kada se provlači, ne može provući ništa drugo nego riječ. I tada je to ukus promišljajućeg čovjeka, pravednog čovjeka, svetog čovjeka koji vidi Bibliju da je Isus Krist isti jučer i zauvijek, što dolazi u to mjesto, tamo dolje ova riječ koja je u srcu, u srce sam svoje sakrio tvoju riječ, da protiv tebe ne sagrešim. Što je to? Kada se provlači kroz riječ, samo će jedna stvar proći kroz riječ, to je Duh Sveti. Jedino je to ono što može proći kroz riječ, je Duh Sveti i filtar promišljajućeg čovjeka, da je ukus svetog čovjeka. Tada je on okusio nebeske stvari, ima Božju riječ u svom srcu, vidije očitovanu pred njim i njegova je cijela duša obavijena njoma, a svijet i sve stvari su mrtve oko njega. Filter religije promišljajućeg čovjeka, i sada mislim o filtriranju religije, kada filtar promišljajućeg čovjeka daje ukus svetog čovjeka, razumijete, to zadovoljava njegov ukus, on vidi da je Isus Krist isti jučer, danas i zauvijek. Eto ga, vidjeti ga upravo pred nama da čini iste stvari koje je činio, to zadovoljava ukus svetog čovjeka, njegovo razmišljanje. Tada on zna da je prešao iz smrti u život i on ljubi i to ljubi da svijetu, da se potvrdi, te želi da riječ bude potvrđena i dokazana. U svakom dobu on to iščekuje jer je sveti čovjek i ima želju vidjeti Boga. Drugi se samo žele pridružiti crkvi. Ovaj čovjek želi vidjeti Boga, on ga ne želi vidjeti u hrpi crkvenih vjerovana. Vjerovanja, ne vidi ga u velikim lijepim orguljama ili katedralama i visokim križevima ili dotjeranim naučnicima s njihovim okrenutim ovratnicima.
Ne vidi ga u teologiji ili teologu, on ga vidi u potvrdi njegove riječi. Vidio sam ga u vatri toga. Moje su oči vidjele slavu dolaska Gospoda. On gazi berbu u kojoj je pohranjeno grožđe srdžbe, odriješio je vjernu munju svojim strašnim brzim mačem. Njegova istina nastavlja dalje. Hoće do kraja. Da, Gospodine. Shvaćate li što mislim? Filtar, čovjek ili filtar promišljajućeg čovjeka, čovjek koji želi stajati u Božjoj prisutnosti. Što je bio Božji filtar? Njegova riječ. Onoga dana kada budeš jeo s njega jeo, taj dan ćeš umrijeti. Ne zanima me što se ovdje vani događa da niste zaobišli ovu riječ. Oprani vodama riječi, filtar promišljajućeg čovjeka, ne denominacija, ne crkveno vjerovanje, ne crkva, ne katedrala, nego filtar promišljajućeg čovjeka, jer ćete biti suđeni po riječi, promišljajući čovjek će to misliti. Lud čovjek ili ukus svijeta jednostavno će uzeti bilo što. Zamjenu. Zašto zamjenu kada postoji pravi? Razmislite, samo razmislite o tome trenutak. Žena govori u jezicima s ošišanom kosom i ružom na usnama i potom se crkva još uvijek toga pridržava da je to dokaz Duha Svetoga. Ili propovjednik iz Sjemeništa ili neke biblijske škole koji koristi trojčarsko krštenje ili čini kompromis s riječi radi nekog crkvenog vjerovanja ili denominacije, je li to filtar promišljajućeg čovjeka? Ne onako kako ja to vidim. Lud se čovjek provlači kroz to. Tako je. Možete li to zamisliti? Umjesto da koristi Božju riječ kao filter za svoju dušu, dopušta tom starom crkvenom vjerovanju i denominaciji da se tako infiltrira povrh njega, umjesto da uzme Božju riječ za filter i potom je on posve zagađen te im dopušta da u njega unese ljudske doktrine, radi stvari gotovo zavodeći same izabrane i zanemarujuće riječ, a mogao bi povući u svoju vlastitu dušu ako postoji išta unutra čime bi povukao. Ali ako to predodređeno sjeme, nemojte ovo propustiti, ako to predodređeno sjeme nije unutra, neće se provući kroz njega jer će se povući za svojom željom. Ako pušač želi okus pušača i ako je došao do cigarete, ja kažem siši svoj prst i on je stajao tamo sišeći svoj prst, pa rekao bi to je besmisleno, zašto? Njegov ukus je za nikotinom. Dakle, on nije promišljajući čovjek. Razumijete, ali vi kažete, pa ne, neću osjetiti nikakav okus. Želim okusiti duhan, ne osjećam nikakav okus. Dajte mu štipaljku i neka to siše. Razumijete, zasigurno neka to siše. Kažete, ne osjećam nikakav okus, onda zašto to sišeš? Imate želju okusiti nikotin. I kada sišete crkveno vjerovanje, i vi žene i dalje nosite kratko ošišanu kosu, našminkana lica, te ste seksi odjevene, a vi muškarci ih gledate i sve te druge stvari, te se ponašate onako kako se ponašate. Što je to? Što je unutra? Svijet je još uvijek unutra i vi imate ukus. Povlačite ga zbog okusa. Idem u ovu crkvu, oni nikada nisu ukazali na takvo što, ne govore ništa o tome, ništa o tome, nijedna od tih stvari nije iznesena. Naš je propovjednik širokoumni od toga, ne govorimo takve stvari. Što je to? Imate okus svijeta radi kojeg sišete, točno, ali promišljajuća žena neće uzeti takvu stvar, ona zna da mora biti sveta. I jedino što možete provući kroz Božju riječ jeste duh, oživljujuća sila, da bi oživjela samu riječ koja je u vama, da bi očitovala Isusa Krista u vremenu u kojem živite. Haleluja! Brate, ako to nije istina, ne znam što istina jest. Izgubio sam razum ako to nije istina. To je sama riječ u vašem srcu pred određenjem ondje, koja povlači i ono izbacuje taj svijet. Ne želi ga, no kada dođe ovamo u riječ, počne povlačiti i kada provlači kroz riječ, to ne može biti ništa drugo osim Duha Svetoga da bi oživio tu riječ. Tada filtar promišljajućeg religioznog čovjeka jest riječ i to zadovoljava taj sveti ukus koji je u njegovom srcu. Filtar promišljajućeg čovjeka, ukus svetog čovjeka. O, u što smo ušli.
Umjesto da koristi Božji filtar za svoju dušu, on dopušta Sotoni da ga prevari nekom denominacijom ili crkvenim vjerovanjem, baš točno kao što proizvođači duhana zavode vas, ljude, da pušite cigarete. Vi samo dobijete više članova i to je sve. O, dopustite mi da završim za nekoliko minute govoreći ovo. Slijepa Laodiceo, koliko li možemo oslijepiti? Slijepa Laodicea, vodstvo slijepih ovoga doba pod lažima, pod lažnim crkvenim vjerovanjima, pod dogmama koje su laži, pod denominacijom koja je lažna, pod crkvenim knjigama koje su lažne. O, slijepa Laodiceo, vodeći slijepe, vi ste na putu u propast. Promijeni svoj filter večeras, propovjedniče, ne povlači taj denominacijski nikotin u svoj sustav od dogmi i crkvenih vjerovanja, što je Isus i rekao, ako joj tko doda jednu riječ ili joj oduzme jednu riječ, kada kažete svojoj zajednici da je ispravno da te žene to čine i tim muškarcima da to čine i sve ove stvari i ona i druge, dok god ostanu vjerni tome i to činete, se pridružuju tih crkvenih vjerovanja i ostalog. Zar vas nije sram, slijepi farizeji, Isus je rekao, i kako je Isus povikao, slijepi farizeji, Duh Sveti u mom vlastitom srcu viče večeras, slijepa Laodiceo, koliko bi vam puta Bog dao probuđenje. Ali sada je došlo vaše vrijeme, sada je prekasno. Kako ste se smijeli i izrugivali ljudima koje vam je Bog poslao, ali sada je došlo vaše vrijeme, o sjedinjene države, kako se Bog htio nadviti nad vama kao što kvočka okuplja svoje piliće, a vi ne htjedoste. Sada ovaj glas ide od obale do obale, od sjevera do juga, te s istoka na zapad, kako se Bog htio nadviti nad vama, a vi ne htjedoste. Sada je došlo vaše vrijeme, nacije se slamaju, svijet se raspada, 2400 km, bloka njega širok 500 i 600 km će potoniti, 160 ili možda 64 km će se spustiti u taj veliki procijep. Onamo jednog od ovih dana valovi će potpuno zapljusnuti državu Kentucky. I kada se to dogodi, tako će snažno potresti svijet da će se sve povrh toga srušiti. O, sakri me u stijenu vjekova, Bože, dopusti mi, dahni na mene, Gospode, duše živoga Boga, dahni na mene, dopusti mi da uzmem Božji filtar i živim pod njim, Gospode, dopusti mi da udišem svjež zrak Duha Svetoga u svoja pluća, u svoju dušu svaki dan, da ne griješim protiv tebe, Gospode, dahni na mene, duše sveti, dahni na mene, ja, dopusti mi da usadim Božju riječ u svoje srce, te s namjerom da neću skrenuti od nje na desnu stranu, niti na lijevu stranu, nego ću živjeti vjerno njoj sve dane svoga života. I Oče Bože, zatim pošalji na mene Duha Svetoga života da mi oživi te riječi, da bi mogao očitovati Isusa Krista onima koji su predamnom iščekujući da se to dogodi. To je moja molitva. O, primijetite kako danas čine u tim crkvama. Uvlače te ljude kroz taj denominacijski filter u ekumenski koncil. Zašto? Zašto? Jer im ispunjava želju njihova srca, organizacija. Imaju okus za organizaciju. Oni će to učiniti svaki put kada im je Bog poslao probuđenja, a oni, što su učinili? Oni su to organizirali, je li to točno? Tako su dobili svoju vrstu filtera jer imaju veliki ukus i sada će im Bog ispuniti želju njihovog ukusa. Ispunit će im, oni ih uvlače izravno u ekumenski koncil i tada dobiju svoj organizacijski ukus. Zaslužili su to. O, crkvo Laodiceje, ne zavaravaj se njihovim obmanama u ovom dobu. O, Pentakoste, vi ste ušli u Laodiceju, koji ste dio Laodiceje, mrtve crkve po metodistima, baptistima i prezbetarijancima, samo ritualne forme. Ali vi, pentakostalci, koji biste još uvijek s vremena na vrijeme mogli reći amen, koji možete svirati mnogo glazbe gore na bini, imate žene s ošišanom kosom koje plešu posvuda, još uvijek vjerujete u božansko iscjeljenje, koliko li vas je Bog puta htio uzeti? Ali vi ste uzeli drugi filtar, denominacijski filtar, koliko li vas je Bog puta htio uzeti? Kako je to bilo zavaravajuće? Matej 24:24, Isus je rekao, zavelo bi same izabrane da je moguće. Koliko ste
blizu, baš kao i Eva, samo napuštajući jednu ili dvije male stvari koje niste htjeli primiti jer ste se organizirali i ne možete to primiti, to je sve što je potrebno. Bolje bi bilo da uzmete cijelu stvar jer zgriješiti u najmanjem krivi ste za sve. Pentakoste, provedite svoje promišljanje kroz Božji filter, ne kroz vaše denominacijske snove, i izaći ćete s ukusom svetog čovjeka, istinskim krštenjem Duhom Svetim. Biste li mogli zamisliti čovjeka koji dopušta svojoj ženi da ošiša svoju kosu, nosi kratke hlačice ili hlače, te kaže da on prolazi kroz filtar promišljajućeg čovjeka? Biste li mogli zamisliti muškarca da čini tako što? Možete li zamisliti propovjednika koji stoji za propovjedaonicom jer je dobro plaćen od zajednice koja ga tapša po leđima, naziva ga doktorom, bratom, propovjednikom, te ga izvode na svakakve zabave gdje je miješano kupanje i sve ostalo na plažama? Biste li mogli zamisliti tog čovjeka kako tvrdi da prolazi kroz filtar promišljajućeg čovjeka i neke od tih žena na bini sa svojim haljinama iznad koljena i tako pripijenim, te pokazuju svaku oblinu, svaki njihov pokret i njihovo donje rublje koje se nazire kroz njihove haljine, jednako je loše kao nošenje kratkih hlača, kupaćih kostima ili ičega drugoga. Vi pentakostalci, slijepi laodicejski propovjednici, koliko će vas dugo Bog podnositi, ne znam, da bude, neka Bog bude milostiv vašim slijepim očima. Večeras on ima pomast da otvori vaše oči da biste mogli vidjeti. Kao što sam rekao ovog jutra, mi smo u dobu viđenja na vrhuncu, nema više sposobnosti iznad toga da se možete izvana kretati da biste saznali. Vi svojim nosom možete mirisati, svojim usnama možete govoriti, svojim rukama možete osjetiti i dosegnuti i svojim nogama i tako dalje, ali ne možete ići dalje od svoga vida. Malahija 4 je došao vid i za vrijeme večeri bit će svjetlo. O, hodajte u svjetlu, hodat ćemo u svjetlu, predivnom svjetlu, on dolazi gdje rosa milosti blista, svjetli oko mene danju i noću, Isus, riječ, svjetlo svijeta. Da, gospodine, prođi kroz to, brate, i izaći ćeš s ukusom čovjeka, svetog čovjeka s Duhom Svetim. O ženo, samo provedi svoje moderno promišljanje o odjeći. Ostavi se svog modernog promišljanja prije nego izađeš na ulicu pred muškarca. Vi mlade žene, stare žene, prije nego izađete na ulicu sa svojom tako pripijenom odjećom, zategnutom sprijeda i straga, nisam kritičan, ja sam vaš brat. Stojim između živih i mrtvih i shvaćam što govorim. Prije nego izađeš, a znaš da je tvoje tijelo svetog statusa ili sveti posjed koji ti je Bog dao, prije nego što dođeš na ulicu tako odjevena, provedi svoj um kroz filter promišljajuće žene. I zapamti to, da svatko ko te pogleda s požudom već si počinila preljub s njim. Zapamti to, sestro. I brate, prije nego okreneš svoju glavu kako bi je pogledao tim drugim pogledom, provedi svoj um kroz filtere razmišljajućeg čovjeka, izaći ćeš s ukusom svetog čovjeka, razumiješ? Čineći što je ispravno, primijetite? Ako provedete svoj um kroz filter promišljajuće žene, izaći ćete u odjeći svete žene. Tako je. Izaći ćeš, brate, s izgledom svetog čovjeka, dakle, to je samo jedna stvar. Sve što činite, provedite kroz filtar Božje riječi. Vidite je ispravno ili pogrešno. Izaći ćete u odjeći svete žene s dugom kosom, pristojno odjevene, tihe, ponizna duha, neuzdignute i glasne i svadljive i nedoličnog ponašanja. Tiha, krotka duha koji je veliko bogatstvo od Boga, Biblija tako kaže. Sada vas želim nešto upitati. Vas izvan zemlje završit ćemo za nekoliko minuta, dakle neka vas mi večeras preispitamo, neka svi mi večeras preispitamo svoje želje i tada možete vidjeti kroz kakav ste se filter provlačili. Preispitajmo se svatko od nas ovdje i vani diljem nacije, preispitajte svoje želje, što u istinu želite u životu, preispitajte se za sve što se borite, preispitajte se zbog čega ste ovdje, preispitajte se zbog čega idete u crkvu, što vas navodi. Dobro je ići u crkvu, ali nemojte samo ići u crkvu, to vas neće spasiti, razumijete? Jednostavno se preispitajte samo nekoliko minuta. Recimo, je li moj cilj kakav, kroz kakav se filter uopće provlačim?
i ako se nećete uhvatiti u koštac s Božjom riječi i vaša duša to ne čini, onda je nešto pogrešno, jer to razokreva vaš ukus, taj život, kakav je život u vama, ako je sve suzdržan, častan, takav će se prikazati, ako nije u sebi imate neki drugi ukus iz kojeg povlačite, to je upravo tako. I ako je ukus Božja riječ i volja Božja, onda znate što je u vama, što povlači taj ukus, pokazuje da ste dio te riječi, da je riječ u vama, povlači iz riječi. Što povlači? Provlači se kroz riječ, jer ste dio tijela Kristova ovoga doba. I ako je ta riječ u vama, jedino se može provući kroz riječ, duh koji oživljava tu riječ koja je u vama. Tek sama riječ neće oživjeti. To je razlog. Svi koje mi je dao Otac doći će k meni i kada budem podignut sa zemlje, sve ću ljude privući k sebi. Razumijete? Vidite? Otac, dio tijela Kristova koji je u svijetu, predodređen stavlja to u srce. Svaki čovjek koji je istinski kršćan i na novo rođen danas, zna od kako je bio mali dječak ili mala djevojčica da je nešto bilo u vama što je čeznulo za Bogom. I pokušali ste učlanjivanjem u crkvi i sve ostalo, to nije djelovalo, što je to bilo, bila je to riječ. Tražili ste filtar i jednog dana prošao je ispred vas, vidjeli ste Isusa Krista istog, jučer, danas i zauvijek, to je zadovoljilo ukus. Razumijete? Jer život je bio u vama koji povlači, razumijete, život u vama povlači, on govori kakvu želju imate ovdje, vi se povlačite, ne možete se provući kroz ovo, ono ili nešto drugo, morate pronaći taj pravi filtar jer ste promišljajuća osoba. Razumijete, ako ste promišljajuća osoba, vi ste predodređeni ili filtrirani prije utemeljenja svijeta. I ako ovo sluša neki denominacijski propovjednik, nadam se da uzima filtar promišljajućeg čovjeka, ako je denominacijski propovjednik, tada će odbaciti taj denominacijski teret koji će zasigurno propasti jer je to riječ čovjeka i prihvatiti Božiju filtriranu riječ koja nikada ne propada niti prolazi, te će odgovarati ukusu svetoga čovjeka. I poput Jakova žrtvovat ćete cijeli svijet i apetite svake denominacije ili ugled koji je u svijetu, u kojem možete biti biskup, kardinal, bilo da možete biti državni prezbiter ili pastor neke velike crkve, žrtvovat ćete sve što postoji, ne kao Ezav postati dio svijeta, nego kao Jakov, dat ćete sve što morate kako biste zadobili prvorodstvo. Filtar promišljajućeg čovjeka, jer će vam dati ukus svetog čovjeka. I on će zadovoljiti i zadovoljit će se posvetiti vječnim ukusom svete Božije dobrote. Zapamtite, Sotona je probio prvu pukotinu u Evinom umu ili njenom promišljanju da bi provukao ukus njegove mudrosti i znanja. Sada razmislite o tome, završavam, Sotona je probio prvu pukotinu jer sve što je ona mogla povući bila je riječ, to je bio duh kroz Božju riječ, jer je rekla dokle god dišeš kroz ovaj filter nećeš umrijeti, ali udahneš li od ovoga ovamo umrijećeš, razumijete, a Sotona je rekao ali ovdje ti ništa ne znaš, samo probaj malo ovoga ovdje te ćeš onda znati, bit ćeš poput Boga, vidiš, on zna ispravno i pogrešno, ti ne znaš. I kada bi samo probala malo ovoga i dopustila mu da probije u tome pukotinu, samo jednu malu pukotinu, sada shvaćate zašto kažete zašto ne naučiš žene i tako dalje, kako primiti darove, takve stvari, rekao sam kako ih mogu naučiti algebru kada nikada neće naučiti abecedu. Jedna mala pukotina je sve što je bilo potrebno. On je uzeo mudrost svijeta i kada je to učinio, to je donijelo smrt cijeloj obitelji želeći okusiti mudrost. Sada pogledajmo filtar i zasigurno je izražavao njen ukus. Njen ukus bio je za svijetom, to je ono što je i dobila. Tako je i to i danas. Oni ljube svijet i stvari svijeta s obličijem pobožnosti, ali snage su se njene odrekli. Razumijete? Sotona će im dopustiti da govore u jezicima, dopustit će im da kliču, dopustit će im da imaju službe božanskog iseljenja, dopustit će im da čine sve te stvari. On kaže, mnogi će mi onaj dan doći, te gospodine, nisam li zloduhe izgonio, nisam li činio mnoge stvari, ovo činio, on će reći, nisam te ni poznavao, zločinitelju, kada je riječ postavljena
postavljeno tačno pred vas, a vi i dalje uvlačite taj stari filtar svijeta. Razumijete, pokazujete ukus koji je bio u srcu. Golubovi ne mogu jesti strvinu, ne mogu je jesti. Oni nemaju žuč, vrana može jesti sjemenke kao golubi, može jesti strvinu kao vrana. Razumijete, jer je licemjer, ali golub nije građen poput bilo koje druge ptice i to je razlog zašto se Bog predstavio kao golub silazeći s nebesa, razumijete? On ne može podnijeti smrad strvine, nije lešina. Razlog je što nema žuč, ne bi je mogao probaviti, ubilo bi ga da je pojede. A golub se ne mora prati. Tijelo goluba izvana izlučuje ulje koje ga održava čistim. To je život u golubu, proizvodi u njemu ulje koje održava perije čistim. A takav je i kršćanin, u njima je život koji ih održava čistim. Filtriranje. Primijetite? Sada pogledajte njega. Filtar i zasigurno možete vidjeti njegov ukus onoga što čine danas. Pogledajte ovu modernu crkvu, pogledajte njihov filtar, možete vidjeti što vole, vidjeti što imaju, ljubav, što oni vole. Gospođicu Laodiceju koja ide prema Božijem sudu. Tako je, ljubav. Danas je ljubav crkve prema Laodiceji, velikoj organizaciji, velikoj strukturi, velikoj popularnoj stvari, fino odjevenim ljudima, vrlo kulturnim, punim mudrosti, punim zloduha, pod lažnim predstavljanjem Kristove crkve. Samo je jedna riječ koja bi trebala biti tamo, antikrist. Jer sve što je Krist poučavao, oni su protiv gotovo svega. Točno tek toliko da bi se mogli tako nazvati. Dakle, ako ste večeras promišljajući ljudi ovdje i vani u zemlji tamo, kamo poruka ide, vaša će želja biti ukus Biblije, ne ukus denominacije, jer će vam biti suđeno po samoj Bibliji. Riječ kroz koju vas pozivam da profiltrirate svoju dušu i odbacite li jednu njenu riječ, te ne profiltrirate kroz svoju dušu, kroz tu jednu riječ, bit ćete odbačeni, jer neće čovjek živjeti, disati samo o kruhu, nego svako riječi koje izlazi iz usta Božih. I ona će biti unesena u vas, predodređena, i kad Gospod dahne na vas, njegov će duh oživjeti tu riječ u stvarnosti i vi ćete vidjeti da je Isus Krist isti jučer, danas i zauvijek. Ovo, i napustite dominaciju svijeta, religiozni omot, neka leži poput te kutije cigareta u šumi, neka istone i propadne. To je pogrešan filter. I uzmite riječ koja je Krist, koja daje te doseže i čuva ukusa vječnog života svakome koji će je primiti, vječni život. Riječ. Ako ste predodređeni, vidjet ćete, nema načina da se ona sakrije od vas. Gledate tamo i kažete, pa jednostavno je tako jasno pred mojim licem, gledao sam je, eno je, gledam izravno nju, vidim je, evo je riječ, svaka riječ jednostavno, riječ po riječ oživljava. Onda je tu ukus vječnog života koji želite. I kada udišete kroz njega, što možete proći? Što može proći kroz njega, Božji filtar? Ništa osim duha, nikakav svijet uopće, nikakva nevjera uopće. To je Božji filtar i kada udišete kroz njega, ništa ne može proći kroz njega osim Duha Svetoga. Sada imate dokaz Duha Svetoga, razumijete, ukus svetog muškarca ili žene. Oni žele živjeti, imaju vječni život i zato što im je riječ oživljena, oni žive filtar promišljajućeg čovjeka i ukus svetog čovjeka. Ne uzimajte svijet poput tih proizvođača cigareta pod obmanom, nego uzmite pravi filtar promišljajućeg čovjeka. Filtrirajte dah koji udišete, hranu koju jedete, sve što jeste, udišite kroz Božju riječ i imat ćete ukus svetog čovjeka, jer ona će to proizvesti, jer on je isti jučer, danas i zauvijek. I znam, bilo da jesmo ili bilo da nismo, vjerujem da jesmo, no ako nismo, netko je u svijetu danas dio tijela Kristova i ono će živjeti samo po Božjoj riječi. Svakoj riječi što izlazi iz usta Božjih za ovo doba u kojem sada živimo. I ne mogu vidjeti gdje denominacije
Ove riječi tako jasno govore u Bibliji da će se to dogoditi i stvari koje će biti i evo nas živimo upravo sada u tome. Ne mogu vidjeti gdje bi to moglo biti što drugo nego ovo. Crkvo, ja shvaćam da ću jednoga dana morati stajati s vama na sudu daleko bilo od mene da bih ikada rekao išta pogrešno zbog popularnosti. Ja to ne želim. Kada bih imao želju, ja bih samo ljudsku želju uzeo bih svoju vlastitu pušku i otišao u šumu, izgradio si kolibu te postavljao zamke ostatak svog života. Starim postajem umoran, iscrpljen i slomljen, ali ne mogu odustati, nešto je u meni neumorno. Ja u meni ako ne kažem istinu i cijelu istinu, ja u meni ako ne stojim ovdje dok me ne napusti zadnji dah tijela, bez obzira što itko drugi kaže ja moram stajati, odgovoran sam pred Bogom. I zaista vjerujem da su stvari koje propovjedamo istina, ne zato što ih ja propovjedam, ne moj brate, ne gospodine, Bog pozna moje srce. Kako bih mu volio sjediti u zajednici i slušati kako pomazani propovjedaju, koliko bi mi bilo lakše, zasigurno jer imao bih vječni život, isto kao i čovjek za propovjedavnicom, dio sam toga, isto kao što je i on, išao bih u iste nebesa, imao iste privilegije. Kako bi mi bilo lako sjediti tamo i ne primiti sve te modrice i udarce i nedolično ponašanje, kako bi bilo lako jer vani cijelu noć bez sna, sat i pol ili dva, boreći se cijelu noć sa strvinarima koje dolaze, kako li mi je lako to učiniti, uzeti svoju pušku sljedeće jutro, svoj ribički štap, te otići loviti ribu ili u lov, kako bi to bilo lako, ali brate, to je moja dužnost, neka mi Bog pomogne da nikada ne izbjegnem svoje mjesto dužnosti, nego ostanem vjeran, iskren, te vam donesem filter promišljajućeg čovjeka koji će vam dati ukus svetog čovjeka. Filter promišljajućeg čovjeka su vode, vode, odvojenja, očišćenje za grijeh, što je Božja riječ i promišljajući čovjek, čovjek koji zna da mora stajati pred Bogom, zna da mora odgovarati za svaku riječ iz Biblije, to će zadovoljiti taj ukus koji je u vašem srcu. Neka nam Bog pomogne da ga primimo dok poginjemo svoje glave. Dragi Bože, još jedan sat ili dva su prošli. Sad se, dakle, pomica u krug, poruka dolazi, sada odlazi u povijesti, zapisana je u knjizi. Svi mi sada zato moramo odgovarati, svaki pokret koji smo učinili, svaku riječ koju smo izgovorili, svaku misao koja je prošla našim umom, snimanje još uvijek traje i trajat će dok se život ne završi, a onda ćemo odgovarati na dan suda. O Bože, veliki stvoritelju neba i zemlje kojemu vjerujemo, molim za ove ljude u ovom danu, molim za sebe s njima, da Gospod Isus, da ćeš ti održati svoj filtar i ako govorim ništa bogohulno, Gospode, ja u svom srcu to ne znam. Ako je pogrešno što uzimam tvoju riječ, te koristim tako nešto, molim te, oprosti mi za to. Ali, Gospode, mislio sam, kada si mi govorio tamo u šumi, ti znaš o tom vremenu ujutru, jednostavno nisam to mogao maknuti s uma. Prihvatio sam da je došlo od tebe tako, Oče Bože, već sam to rekao. I molim te, Bože, da dopustiš da to bude onako kako sam mislio da bi trebalo biti, da promišljajući čovjek ako imalo razmišlja da će znati da mora stajati u Božjoj prisutnosti, te neće primiti u svoju dušu ništa što zagađuje ili je u suprotnosti s Božjom riječi. I Oče, mi shvaćamo kako sam to usporedio s tim današnjim organizacijama, da nije da želim biti drugačiji, Gospode, ti ćeš mi suditi jednog dana po mom srcu i molim Bože da uvidiš da to nije trebalo biti da bih bio drugačiji, nego je trebalo biti iskreno, da pokušavam biti iskren shvaćajući da upravo sada držim otkupljenje tvojom krvlju u svojoj ruci od obale do obale, a mnogi od njih su povjerovali izvješću. I Bože nebesa, neka ni jedan od njih ne bi bio izgubljen. Zahtijevam ih svakoga i držim pred njima filtar koji odvaja od grijeha, vode, odvojenja, krv Isusa Krista, riječ postalo tijelo. Ispuni to, Gospode, i neka bi se Duh Sveti izlio kroz svako obećanje u naše duše. I neka bih bili živi predstavnici nevjeste Isusa Krista u vrijeme očiju viđenja u večernjem svjetlu, jer ti to predstavljamo u ime Isusa Krista. Amen. Ljubite li ga? Vjerujete li to? Ja, ako sam rekao išta pogrešno, rekavši filtar promišljajućeg čovjeka, više ne mogu ništa reći. Jer nemam obrazovanje, jednostavno moram reći ono što mi dolazi i kada sam vidio to, ondje pomislio sam kakav sustav licmjerja.
I nešto je reklo, baš kao crkva. Filtar promišljajućeg čovjeka, o, u tome ima i više od toga, promišljajući čovjek ga ne bi uopće koristio, razumijete? Zasigurno ne, a to želi ukus pušača, tako je, jer on ga mora imati kako bi zadovoljio svoj ukus. Ali pravi promišljajući čovjek koji zna da njegova duša ide na sud, profiltrirat će svoj ukus kroz Božju riječ, jer svi kojim je Otac dao doći će k meni i živjet će po svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta, koje su vode odvojenja, što nas odvaja od grijeha, jer kada prođe kroz riječ, mi vidimo da je grijeh to ne vjerovati. Stoga jednostavno to vjerujemo i nastavljamo dalje. To je odvojenje od grijeha. Ljubite li ga? Ja ga ljubim. Upravo mu sada podignimo svoje ruke. Jer je on mene prvi ljubio. I kupio moje spasenje na Golgoti. Što je on rekao? Po tome će svi znati da ste moji učenici. Kada ljubite, imate ljubav jedan za drugoga. Sada se rukujmo sa nekim dok pjevamo i kažimo, i ja volim tebe, brate. Ja ga ljubim. Ja ovo je da biste znali da on mene prvi ljubio. I kupio moje spasenje. Na Golgoti. Dakle, sviđa li vam se filter promišljajućeg čovjeka? Kada sutra izađete na ulicu rame uz rame sa svijetom, brate, sestro, hoćete li imati filter promišljajućeg čovjeka kada vas taj čovjek nazove svetim valjačem? Koristite li filter promišljajućeg čovjeka kada taj netko kaže nešto zlo protiv vas? Imate li filtar promišljajućeg čovjeka? Razumijete? Činite dobro za zlo. Molite za one koji vas zlostavljaju, te one koji vas progone, tada dišete kroz filtar promišljajućeg čovjeka. Jer ako ljubite one koji vas ljube, dok se međusobno rukujemo kao ljubljeni u Gospodu, to je dobro, ali možete li također ljubiti onog nedostojnog ljubavi? To je filtar promišljajućeg čovjeka, to je duh Kristov u vama. Ljubiti one koji vas ne ljube, tada imate nagradu od Boga. No sada ako to činite kao dužnost, još uvijek nemate filtar promišljajućeg čovjeka, samo ste se podigli u drugi krug, ali ako ga u svom srcu uistinu ljubite, tada dišete kroz filtar promišljajućeg čovjeka i on zadovoljava ukus svetog čovjeka, da znate u svom srcu da opraštate svima sve bez obzira što se dogodilo. Nije li on predivan? Prvi me ljubio. I kupio moje spasenje na Golgoti. Hodat ćemo u svjetlu. To je predivno svjetlo, dolazi gdje rosa milosti blista. Svjetle oko nas, danju i noću. Isus, svjetlo, svijet. Hodat ćemo u tom svjetlu. To je tako predivno svjetlo, dolazi gdje je filtrirana rosa milosti blista. O, sja oko nas, danju i noću. Isus, svjetlo svijeta. Dođite, svi vi sveci svjetla, najavljujte.
Isus, svjetlo svijeta. Nebeska će tada zvona zvoniti. Isus, svjetlo svijeta. O, hodat ćemo u svjetlu, to je tako predivno svjetlo, dolazi gdje rosa milosti blista. O, seja oko nas, danju i noću. Isus, svjetlo svijeta. Volite li to? O, hodat ćemo u tom svjetlu. To je tako predivno svjetlo. A i dolazi gdje rosa milosti blista. Svjetli oko nas, danju i noću. To je Isus, svjetlo svijeta. Baš to volim. Moja vjera gleda na tebe. Ti, jaganče Golgote, o spasitelju božanski, čuj me sada dok se molim. Uzmi sav moj grijeh. Profiltriraj me, Gospode, kroz riječ. O, neka od ovog dana budem potpuno tvoj. Samo razmislite o tome, filtrirani kroz riječ, potpuno tvoj, dok hodam mračnim labirintom života i tuga se oko mene širi. Ti budi moj vodič. Naredi da se tama pretvori u dan. Obriši suze žalosti i nikada mi ne dopusti da odlutam od tebe. U mom slabašnom srcu moju revnost nadahnjuje. O, naredi da se tama pretvori u dan i obriši suze žalosti o, neka od ovog dana budem potpuno tvoj. Dragi Bože, volimo ti pjevati jer na taj način izražavamo svoje osjećaje, svoje emocije, cijela zajednica dok nad nama dišeš riječ života. Tako smo zahvalni, Gospode, i ta pjesma primi nas. Hoćeš li, Gospode, to je naša želja, je biti profiltriran kroz Božju riječ, hodati svaki dan u svijetu. Svjetlu evanđelja ispuni naš put svaki dan ljubavi dok hodamo s nebeskim golubom. Neka hodimo cijelo vrijeme s pjesmom i osmijehom, ispuni naš put svaki dan ljubavlju. Daruj to, Gospode, blagoslovi nas zajedno sada, neka tvoja milost i dobrota bude s nama i s cijeli bolesni i one koji su u nevolji diljem zemlje. Zahvaljujemo ti večeras za brata Koginca, što si mu omogućio da napusti bolnicu, da ode kući zdrav. Hvala ti za sve stvari koje si učinio i za našu vlastitu
snagu kojom se sada osjećamo uzdignutima. Zahvaljujemo ti večera za malu isprekidanu poruku. Gospode, nisam izrazio kako treba, ali molim te, Gospode, da je ti učiniš ispravnom u ljudskim očima da bi mogli shvatiti i znati zašto je bila određena. Pribavi slavu time, Gospode, i neka bismo imali razumijevanje, ako ništa drugo, da trebamo živjeti od kruha Božje riječi, filtrirane od Boga samo za njegovu djecu. To je odvojena zajednica, nije za nikog drugog, samo je za te tvoje izabrane, kao što je crvena junica vode odvojenja bila samo za Izraelovu zajednicu. Stoga, Oče, mi znamo da je kruh samo za ovce. Nije pravo uzeti kruh djece i baciti ga psima, rekao je Isus. A žena uzvrati rekla je, da, Gospode, to je istina, ali voljna sam uzeti mrvice. I mi se tako osjećamo večeras, Gospode, želimo sve što nam ti daješ, što nam ti možeš dati, jer gladujemo i žeđamo za više tebe. Daruj to da bi naša glad bila utoljena, te se naše želje obznanile, jer, Oče, mi želimo imati želju pravednog čovjeka, a pravedan je čovjek bio Isus Krist i njegova je želja bila vršiti volju Očevu, što je bila riječ. Daruj nam to, Oče, molimo to u njegovo ime. Amen. Ustanimo sada dok pjevamo našu pjesmu na završetku. Uzmi ime Isusa sa sobom, vanediljem tih mjesta sada kada je poruka dospjela, kamo je poruka dospjela večeras, neka bi Bog bio s vama do sada dok završava molitvom, neka svatko od vas tamo vani. Nadam se da ste toliko uživali slušajući koliko sam ja iznoseći je vama i vjerujem da će Bog staviti u vaša srca i dati vam njeno ispravno tumačenje. I vi ljudi u slušateljstvu koji ste ovdje odložili ove rupčiće, položio sam ruke na njih, molim da Bog iscijeli svakoga od vas, da ne bude nikakvih bolesnih ljudi među vama. Vidite kako naš Bog odgovara na molitve kada smo okupljeni zajedno, narod koji je nazvan mojim imenom okupće se zajedno i moliti, tada ću ja činiti čuti se neba, on je obećao da će to učiniti, stoga mi nismo podijeljeni, samo smo jedna osoba, svi smo jedno u Kristu Isusu i svatko moli za svakoga, molite se za mene kao što se ja molim za vas i neka vas Bog blagoslovi dok se ponovno ne vidimo. I vjerujem da ćete biti postojani, vi koji živite ovdje u blizini, da ćete dolaziti u šator te posjetiti našeg dobrog pastora brata Nevila, on će nam dobro služiti, brat Man, te divni ljudi koji imaju ovdje u šatoru. Ako ste u blizini brata Junior Jacksona ili nekog od ostalih diljem zemlje u New Yorku i raznim mjestima gdje održavaju svoje sastanke okolo diljem Arizone i Kalifornije, posjetite te crkve ako se nalazite tamo vani. Molimo da se ponovno vratite te dopustite pastoru da vam pomogne da biste znali više o Gospodu Isusu. Neka vas Bog blagoslovi sada dok pjevamo uzmi ime Isus sa sobom. Ime Isus sa sobom, dijete žalosti i jadi. Obradovat će te i utješiti. Idete, dragocjeno ime, o kako slatko, o kako slatko, nada zemaljska i radost nebeska, dragocjeno ime, o kako slatko. Nada zemaljska i radost nebeska. Gledajući zajednicu večeras vidim brata Estela, Billera, tamo natrag brata Palmera, te mnoge brata GT i tolike propovjednike koji stoje ovdje uokolo, ne mogu prozvati sva njihova imena. Volio bih da vas mogu imati svakoga ovdje gore, te da svi vi raspustite zajednicu ili učinite nešto, razumijete? Zar ne? Znam da imate kršćansko srce i znam da moramo, kako smo, zajedno smo jedna osoba u Kristu Isusu. Sada se prisjetimo ovog sljedećeg stiha dok ga pjevamo, dok će nas brat Martin ovdje raspustiti u molitvi i želim. To je brat Earl Martin iz, vjerujem, iz Arkanzasa ili iz Mizurija. Missouri, upravo pored Arkanzasa, Missouri se nalazi ondje i imaju crkvu tamo dolje. I primijetio sam ovog drugog brata od Ozgo, ne mogu se sjetiti njegovog imena, Braver, bio je ovdje ovog jutra, pretpostavljam da je još uvijek ovdje večeras, da, vidio sam ga kako stoji ovamo, brat Beaver, toliko sam puta obećao da ću svratiti i posvetiti njihove crkve, jednog ću dana doći ondje uz pomoć Gospoda čim bude mogao. Dakle, dok pjevamo taj sljedeći stih, sada klanjajući se Isusovom imenu, padajući ničice pred njim, okrunit ćemo ga nebeskim kraljem kraljeva kad naše putovanje završi. Otpjevajmo to sada, klanjajući se Isusovom imenu.
padajući ničice pred njim. Okrunit ćemo ga nebeskim kraljem kraljeva kad naše putovanje završi. Dragocjeno ime, dragocjeno ime, o kako slatko. Nada zemaljska i radost nebeska. Dragocjeno ime, o kako slatko. Nada zemaljska i radost nebe. O, uzmi ime Isus sa sobom. Kao štit od svake zamke. Slušajte sada. O, kad te opkole kušnje, što morate činiti? Dragocjeno ime, samo udahni to sveto ime u molitvi. Dragocjeno ime, o kako slatko. Nada zemaljska i radost nebeska. Dragocjeno ime, o kako slatko. Nada zemaljska i radost nebeska. Pognimo od svoje glave. O dragocjeno ime, o kako slatko. Nada zemaljska i radost nebeska. Dragocjeno ime, kršteni u njega, molimo se njemu. O kako slatko. Nada zemaljska i radost nebeska.